Često se roditelji, ukoliko posumnjaju da im dijete ima određenu teškoću ili kasnije u razvoju, susreću sa velikim stresom, imaju puno pitanja koja su neodgovorena i ono što je praksa pokazala da se stručnjaci previše usmjeravaju na samo dijete, na određenu dijagnozu i sam roditelj radi to isto. Što je sa stajališta perspektive razvoja, sa stajališta rane intervencije, mogli bismo čak reći i pogrešno. Stoga u okviru projekta podrška razvoju rane intervencije na području grada Zadra i Zadarske županije, između drugih aktivnosti, provodimo i grupe podrške koje za cilj imaju povezati roditelje međusobno, osnažiti ih u njihovoj roditeljskoj ulozi, jer često se događa da zapravo ta spoznaja da možda nešto nije ok po pitanju djetetovog razvoja izuzetno stresna i pokazalo se da na neki način najviše može razumjeti roditelja upravo drugi roditelji. Imaju sličan put, slične strepnje, neke strahove kroz koje prolaze, tako da često se roditelji mogu međusobno pomoći vlastitim savjetima, a izuzetno je bitno i da roditelji u cijeloj toj priči misle sami na sebe. Da nije cijeli proces orijentiran na samo dijete, na ono što dijete ne može, na neku djetetovu teškoću, nego da roditelji vode računa o sebi i da posvete vremena sebi, svom partneru i ostatku obitelji.